PC tutorialu. U ovom klipu ću vam pokazati kako da sebi povećate ikonice. Ovo radi samo na Windows 7, a XP neću snimati, ali svi sigurno znate. Ali eto, sad ću vam pokazati za Windows 7. Ovako, pritisnete onaj krugić na mišu vaše, onaj krug, na primjer kad uđete u nešto, pomjerate gore dole. Njega pritisnete i CTRL na tastaturi, CTRL u isto vrijeme i počnete da pomjerate onaj krugić. Evo, ja ga pomjeram i smanjuju se i povećavaju se ikonice. I sada odaberete kako želi da bude. Evo, možete ovako male. Vidite kolike su. A možete i, vidite kolike su. Vidite kolike su, znači, ja ću naravno manje. Mene je dovoljno, eto ovoliko. Super je da ti ikonice sad. I to je to. To se uskoro. Ćao.